Dobroveče, pratite dnevnik televizije Infokodal. Ministarka spoljnih poslova Republike Bugarske Ekaterina Zaharijeva potvrdila je za Bugarski nacionalni radio da će od 1. decembra građani Bugarske imati pravo da putuju bez viza u Kanadu i da tamo borave najviše 6 mjeseci u toku godine. Ona je međutim precizirala da ukidanje viza ne znači sticanje prava na zapošljavanje u toj zemlji, nego ona predstavlja olakšicu za lica koja putuju poslom kao turisti ili gosti rodbini i prijateljima. Oni žele da nađu posao koji žele u Kanadi, treba da dobiju dozvolu za rad od Ministarstva rada i socijalne politike te zemlje. Što se tiče uvođenja bezviznog režima za Ameriku, Zaharijeva je izjavila da se nastavljaju diplomatski napori u tom pravcu i izrazila nadu da će se u naredne 3 godine to i ostvariti. Valentin Janev, jedan od trojice zadržanih lekara od strane policije u Bosilegradu, u razgovoru za medije u Bugarskoj govori o teškoj situaciji u Bosilegradu, kao i o posljednjim događajima vezanim za protestni miting DSB-a od 27. novembra. Sledi prilog na Bugarskom. Bosilegrad vladeje strahat. Tam produžava da gledat na Bulgarite kato na втора kategorija хора. Безработицата е 80%. Българското малцинство е опропастено. Това заяви пред BTV доктор Валентин Янев, който бе един от тримата задържани български лекари от сръбската полиция в Босилеград в средата на ноември. Преди някой ден отново българи не са допуснати да минат сръбско-българската граница, уж заради проблеми с системата на границата. Сънародниците ни е трябвало да присъстват на протестен митинг в Босилеград по повод 98 години от подписването на Нойския договор, с който западните покрайнини са откъснати от България. Всяка година виждаме едно и също. Винаги на този ден има жандармерия, цивилни полицаи. Нашите сънародници не смеят да излязат свободно, за да присъстват на протеста, каза доктор Янев. Електронната система на границата е проработила някъде час сред приключване на протестното шествие, заяви професор Лозан Митев, който е бил в група на тръгнала към Босилеград. По думите му, властите са знаели за проявата, защото от Българския културно-информационен център са уведомили за митинга. Според професор Митев, западните покрайни са последните, които не могат да се освободят от действието на несправедливия Нойски договор. Сърбите трябва да разберат, че вече сме в 21 век. Крайно време е да бъде премахната границата между България и Сърбия, както в Европейския съюз, каза още професорът. Светски дан борбе против AIDS-а 1. Децембър ове године се обележава под слоганом «Тестирај се на HIV, јер је важно да знаш». Доктор Драган Пешић из Центра за превенцију при Дому здравља у Вранју, гостујући у Пчинском јутру на телевизији Infopuls, говорио је о узроцима, превенцији и самом вирусу. Danas oko 37 miliona ljudi širom sveta živi sa virusom HIV-a, a gotovo isto toliko ljudi je do sada umrlo od te bolesti. Solidarnost sa obolelima i njihovim porodicama poslednje 2 decenije iskazuje se obeležavanjem Svetskog dana borbe protiv SIDA. Zadatak stručnjaka je da prepoznaju rizične situacije i upute rizične grupe na puteve prenošenja virusa. Prenosi na nekoliko načina. Najefikasniji prenos virusa je direktno ubrizgavanje u krv. Znači, putem krvi se prenosi. Ukoliko jedna osoba ima HIV virus u sebi, znači, i ima neku ranicu, i druga osoba koja nema HIV u sebi, kontaktom krv na krv, direktno ubacujemo virus HIV-a u krv osobe koja nema HIV. Zatim, osobe koje koriste pribor za intravensku aplikaciju psihoaktivnih supstanci, ukoliko neko koristi već korišćene te, da tako kažem, špriceve, igle i tako dalje, onda će moći da dobije virus HIV-a, čak i u situaciji kada prođu 4 nedelje nakon korišćenja špriceva, jer toliko može da preživi nakon korišćenja ili aplikacije psihoaktivne substance. Sljedeći put je seksualni put. Nezaštićeni seksualni odnos
vaginalni, analni, oralni, znači sa osobama koje su HIV pozitivne. Nezaštićeni seksualni analni odnos je praksa mnogo visokog rizika. Nezaštićeni seksualni vaginalni odnos je praksa visokog rizika, a nezaštićeni seksualni oralni seksualni odnos je praksa manjeg rizika. Zašto? Zato što da bi se infekcija prenela putem virusa, on mora da se iz određene sredine u kojoj se nalazi prenese u krv. Virusa ima skoro u svim telesnim tečnostima. Ima ga i u suzama, ima ga i u pljuvorci i tako dalje. Ali dovoljno, toliko da bi mogao da se prenese na neku drugu osobu, ima ga samo u krvi, presemenoj tečnosti, spermi, vaginalnom sekretu i majčinom mleku. Jako važna preventivna mera je testiranje na HIV virus radi sprečavanja daljeg širenja infekcije. Suština je da mladim ljudima skrenemo pažnju, da postoje mnoga rizična ponašanja, da ih prepoznaju, kad ih prepoznaju, da ih zamene sa zdravstveno odgovornim ponašanjem, a jedan vid tog zdravstveno odgovornog ponašanja je u stvari i testiranje na HIV koje treba da bude praćeno savetovanjem pretestiranja i savetovanjem nakon testiranja. Pa u našem Zavodu za javno zdravlje, to je doktorka Biljana Popović, načelnica je te službe, znači kad se uđe u Zavod za javno zdravlje, prva kancelarija sa leve strane, to je DPST, dobrovoljno, poverljivo, besplatno testiranje, praćeno savetovanjem pretestiranja. To može svakodnevno, posljete. Znači svakodnevno, a bez uputa, bez knjižice, poverljivo je, strogo, naravno, znači naravno. Sa doktorkom Biljanom se to sve odradi. Svetski dan borbe protiv SIDA obeležava se od 1. decembra 1988. godine, a taj dan je prilika da ljudi širom sveta iskažu podršku ljudima koji žive sa HIV-AIDS-om i da se sete onih koji su umrli. Regionalni centar za vanredne situacije sa površinom preko 5000 kvadrata biće izgrađen na ulazu u Vranje na parceli između ekopumpe i Vranjske reke. Regionalni centar će biti na parceli površine 1,2 hektara sa preko 100 zaposlenih pripadnika vatrogasno-spasiločke jedinice i drugih službi. Regionalni centar za vanredne situacije predstavlja jedinstveno institucionalno, infrastrukturno, tehničko-tehnološko i bezbedonosno rešenje za prevenciju kao i efikasno reagovanje različitih spasiločkih jedinica u vanrednim situacijama na teritoriji Vranja, Pčinjskog okruga i šire. U Pirotu će u subotu 2. decembra, kao što piše na sajtu Ugovorne privredne komore Pirot, u velikoj svečanoj sali Skupštine grada biti održana međunarodna naučno-stručna konferencija pod nazivom Regionalni razvoj i prekogranična saradnja. Promovisanje naučnih radova zasnovanih na aktuelnom stanju regionalnog razvoja u Srbiji sa akcentom na prekograničnu saradnju sa susednim državama, kao i promocija i podrška novoj industrializaciji sa posebnim osvrtom na region i Pirotski okrug, osnovni su ciljevi održavanja ovog međunarodnog skupa. Naučne radove prijavilo je blizu 90 autora sa uglednih naučnih institucija u zemlji i inostranstvu, a konferencija će okupiti učesnike iz 10 zemalja: Bugarske, Rumunije, Bosne i Hercegovine, Makedonije, Slovenije, Srbije, Poljske, Kine, Grčke i Libije. Međunarodnu konferenciju o regionalnom razvoju i prekograničnoj saradnji organizuje grad Pirom, Ugovorna okružna privredna komora Pirot, Metropolitan univerzitet i Fakultet za menadžment Zaječar. Ministarstvo omladine i sporta donelo je odluku o dodeli finansijskih sredstava za programe i projekte od javnog interesa u oblastima omladinskog sektora koje će sprovoditi lokalne samouprave. S ciljem stvaranja uslova za unapređenje položaja i učešća mladih u lokalnoj zajednici i stimulisanje različitih oblika zapošljavanja, samozapošljavanja i preduzetništva mladih. Ministarstvo omladine i sporta je u okviru javnog konkursa za podršku jedinicama lokalne samouprave, a uz promođenju omladinske politike na lokalnom nivou, koji je raspisan 8. septembra 2017. da na osnovu predloga komisije od pristiglih 37 predloga odabrala 9 projekata koji će se finansirati u ukupnom iznosu od 9 milijarde 819 miliona 050 dinara.
Do kraja nedelje pretežno oblačno, kišovito, kiša će se u nedelju pretvoriti u sneg i u nižim predelima, kažu razvedravanje se očekuje tek od utorka, ali bit će i utorak hladno. Pratili ste Dnevnik televizije Infokodal. Prijetno večer.